Kako prepoznati i rastopiti implantat ometanja? Evo kako da znaš da li si upala u implantate ometanja. Kada se osjećaš teško, reaktivno ili zaglavljeno, aktivirao se neki od implantanata. Ako se osjećaš da nemaš lakoću i prostranost, to nije tvoje, to je sigurno program. I ključ je u pitanjima. Postavi pitanje, da li je ovo implantat ometanja? I osjeti kako tvoje telo reaguje. Da li ti je to lako ili teško? I ako želiš da saznaš kako bi tvoj život bio bez implantanata ometanja i kako bi bilo da živiš u lakoći, možeš da dođeš na tretman ili obuku. U svakom slučaju, dobrodošli.